Podacima ostvarenim milijunskim profitima u zadnjih nekoliko godina znamo da novca ima, tvrde u udruzi. Problem, kažu, nije u novcu nego u nepoštivanju vlastitih proizvođača mlijeka. Sada kada su niskom cijenom i neplaćanjem uništili hrvatske proizvođače, otvaraju pogone za otkup i preradu mlijeka u susjednim zemljama koje će zatim uvoziti u Hrvatsku i prodavati pod hrvatskim proizvodom, upozoravaju iz Udruge osječko-baranjskih proizvođača mlijeka. Odgovornom smatraju aktualnu vladu te Ministarstvo poljoprivrede na čelu s ministrom Jakovinom, koji, kako se navodi, nisu ispunili svoja obećanja i zaštitili obiteljska poljoprivredna gospodarstva, već rade u interesu velikih kompanija. U priopćenju navode i kako su vlada i ministarstvo opljačkali i izvarali hrvatske poljoprivrednike, jer mnogima nisu isplatili poticaje za muzne krave, do današnjega dana nije ih, kažu, dobilo 10.000 gospodarstava, te zbog toga nisu bili u mogućnosti kvalitetno obaviti proljetnu sjetvu. Stoga još jednom pozivaju sve oštećene proizvođače mlijeka, ratare, svinjogojce i ostale poljoprivrednike, radničku klasu, sve nezaposlene građane i studente te umirovljenike da se jave na telefon udruge radi organiziranja prosvjeda diljem Hrvatske 11. lipnja ove godine.